Osnovna škola Vladimira Gortana u Žminju uskoro kreće u dugo očekivanu dogradnju. Projekt vrijedan više od 13 milijuna eura donosi jednosmjensku nastavu, novu sportsku dvoranu i dodatne učionice, a sve s ciljem poboljšanja uvjeta obrazovanja za više od 300 učenika. Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu epizodu televizije Žminj. Projekt dogradnje škole velika je investicija za ovu općinu, ne samo u smislu infrastrukture, već i kao ulaganje u kvalitetniji život i obrazovanje djece. Gospodine Plavčiću, koliko je značajan ovaj projekt za Žminj? Pa svi znamo da su djeca naša budućnost, znači to nije floskula koju se koristimo i krilatica u predizbornoj kampanji, znači to je doista ono što jest. Znači djeca su budućnost ove općine, djeca moraju imati adekvatne uvjete za odrastanje, stasanje i odgoj i obrazovanje. Odgojnu komponentu smo kroz 4 vrtića odradili i sad na redu dolazi ovaj veliki infrastrukturni kapitalni projekt, a to je dogradnja, nadogradnja osnovne škole, izgradnja školsko-sportske dvorane. Što ova investicija sve uključuje? Znači ona uključuje dogradnju, nadogradnju osnovne škole, znači kad govorimo o dogradnji novi dio, odnosno predmetna nastava dobiva copy-paste još jedan objekt koji je već, odnosno kao što je postojeći, razredna nastava uklanja se postojeći objekt, ide kompletno novo prizemlje plus kat, središnji dio, srednja konzola se produžava skoro do parkinga i na postojećem malonogometnom, odnosno košarkaškom igralištu dolazi velika dvorana plus svlačionice koje će na katu imati još dodatno 2 dvorane. Kolika je vrijednost ovog ulaganja? Znači znamo da je inflacija učinila svoje, znamo da u zadnje vrijeme od korone cijene su naglo porasle. U međuvremenu mi smo radili novu procjenu, nova procjena je sa opremanjem sa apsolutno svime kad govorimo o paketu, jer u paketu će se graditi ne u fazama, 13 milijuna 200 tisuća eura, od toga 8 milijuna 542 tisuće sufinancira Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Ostatak je predviđen i u proračunu Istarske županije, jedan dio će normalno tu participirati i općina Žminj. Kada se očekuje završetak radova i početak nastave u novim prostorima? Pošto je ovo nekad bilo arheološko nalazište, morat ćemo odraditi arheološke iskope koji su dio uvjeta prije početka same gradnje. Njih očekujemo negdje početkom mjeseca lipnja ove godine 2025. dok prvi značajni radovi, iskopi, rušenja očekujemo u rujnu ili listopadu ove godine. Ono što veseli svakako je da je rok pomaknut, tako da škola nećemo biti na knap sa rokovima same natječajne dokumentacije, odnosno javnog poziva, nego će biti normalan, realan rok i mi očekujemo da već školska godina 27-28 bi trebala djeca biti u ovoj školskoj novoj zgradi i dvorani. Poboljšanje obrazovne infrastrukture izravno utječe i na kvalitetu školskog života. Ravnateljice, pretpostavljam da vas ova investicija izuzetno veseli. Naravno, čekali smo to skoro 20 godina, ako ne i više, u nekim prijašnjim vremenima. Doista nam je škola dosta došla premala. Trenutačno brojimo 314 učenika, imamo 62 djelatnika na platnoj listi, veliki smo, nedostaje nam broj učionica, imamo poslijepodnevnu smjenu upravo zbog tog manjka, a i kako bi škola trebala krenuti nekim suvremenijim putem cjelodnevnih programa, onda apsolutno nema jednog prostorčića gdje bi se mogle provoditi aktivnosti. Škola je poznata po brojnim projektima. Koje biste izdvojili kao posebno značajne? Od projekta većeg značaja izdvajam zavičajni projekt kojeg je nositelj Istarska županija, naš osnivač, i u suradnji sa lokalnom zajednicom, našom općinom, onda istražujemo i
izrađujemo sveobuhvatne materijale, digitalne materijale, tekstualne materijale. Ove godine smo odlučili obraditi srednjovjekovni Žminj. Možemo zaključiti da broj stanovnika, a time i broj djece, raste. Načelniče, što je po vašem mišljenju uzrok tom porastu? Pa ja vjerujem da je tu jedna pozitivna demografska slika, ali ne samo demografska slika. Kad govorimo o demografiji, prirodnom prirastu broja stanovništva, možemo tu govoriti i o migracijama, a ono što veseli da svakako unuci i djeca naših stanovnika koji su onda u ondašnjim godinama 90. a prije toga 40. 50. prošlog stoljeća odlazili na obalu, znači govorimo o Rovinju, Poreču i ostalim priobalnim naseljima, da njihova djeca se vraćaju na starinu u Žminj. Ovdje zasnivaju svoju familiju, ovdje im se rađaju djeca i ovdje im djeca pohađaju i školu i dječji vrtić i to izuzetno raduje. A isto tako raduje da dolaze ljudi i izvana, normalno, jer ono što ja uvijek volim reći da u Žminju imate kvalitetno radno mjesto, imate stabilno radno mjesto i dobro plaćeno radno mjesto. Mi kao općina tu normalno se trudimo da osiguramo infrastrukturu u vidu odgoja i obrazovanja, da djeca imaju cijelodnevni program i u tome očito uspijevamo. Ovaj projekt ne donosi samo nove učionice i dvoranu, već i osjećaj sigurnosti da Žminj raste u pravom smjeru, tamo gdje su potrebe djece i obrazovanja na prvom mjestu.